Susret. Emisija u kojoj susrećemo poznate ili manje poznate, ali svakako ljude zanimljive i vrijedne pozornosti. Na valovima radio postaje Mir Međugorje i vi ih možete susresti. Dragi slušatelji radio postaje Mir Međugorje, srdačno vas pozdravljamo na početku još jedne emisije Susret. Tema će nam biti večeras obraćenici, književna svjedočanstva, i to upravo na blagdan obraćanja svetoga Pavla Apostola. A o toj zanimljivoj temi dat će nam puno više podataka profesorica Matija Grgat. Ona je profesorica na jednoj zagrebačkoj gimnaziji, inače članica Hrvatskog katoličkog društva prosvjetnih djelatnika. Dobro večer i dobrodošli u naš program. Hvala lijepa, dobra večer, hvaljen si Marija. Navijek je bio hvaljen. Ovo je također godina milosrđa, pa ste vi vaše izlaganje koje ste ovih dana imali o temi obraćenici, književna svjedočanstva, upravo nekako uvezali s tom godinom milosrđa, pa evo možemo tako početi. Naše društvo ima jedno mjesečno tribine i to traje već 20 godina bez prestanka i obično imamo ovako poznate goste o raznim temama koje se tiču i prosvjete i općenito života i duše, dakle vrlo raznoliko. I ovaj puta kolega nije uspio naći nekoga, pa je mene zamolio. Ja sam imala jedno predavanje o New Age-u. Međutim, evo, kako je godina milosrđa, mislila sam možda je ovo zanimljivije i korisnije. Pa onda, s obzirom da je godina milosrđa, možemo reći da su obraćenici upravo oni gdje se Božje milosrđe tako jasno očituje i vidi. A osim toga, kako oni uvijek nose žar od tog susreta s Bogom, onda taj njihov žar rasplamsava vjeru i onih koji slušaju o njihovim iskustvima. Pa eto, mislim, to je zanimljiva tema baš za ovo vrijeme. Da, upravo tako, jer to je, kao što ste rekli, veliko milosrđe kada se netko obrati. Pa hoćemo li neke primjere iz konkretnog života, evo, književna svjedočanstva, vi ste to naveli u naslovu, ali svakako vrijedi spomenuti i svece koji su zapravo se obratili. Da, pa mislim da bi trebalo i početi zapravo s jednim od njih, a to je Augustin. Veliki Augustin, koji je, znamo već njegov životopis, kao mlad lutao, uživao u svem onom što život pruža, pogotovo mladim ljudima. Njegova majka je 18 godina molila za njegovo obraćanje jer je bila kršćanka, otac mu nije bio kršćanin, pa ga je i poticao kao mladog čovjeka na uživanja. Dakle, Augustin je lutao i tražio čak istinu, međutim kasnije vidio da je uživao u ispraznostima i težio za laž. On se obratio na jedan čudesan način i to opisuje u svojim ispovijestima. Dakle, ispovijesti su inače prva autobiografija u povijesti književnosti, i to duhovna autobiografija u kojoj Augustin na jedan pjesnički način, bujan način, pun emocija, iskazuje ono što mu je Gospodin učinio. Augustin, dakle, koji je tražio ipak istinu, jer da je nije tražio, ne bi je ni našao, a s druge strane, da ga istina nije zvala, ne bi je ni tražio, tako da smo svi pozvani tražiti istinu. U jednom trenutku, kad je već uviđao da je istina Krist i da je istina Bog, da se treba tome okrenuti, a bio onako slab da ostavi sve svoje do tadašnje navike i uživanja, u jednom trenutku kad je bio u mukama velikim, lomeći se u duši između tog što je njegova budućnost i onog što je prošlost, i moleći Boga da mu pomogne da se riješi toga, čuo je u susjedstvu jedno dijete koje je igrajući se govorilo: uzmi, čitaj. I onda je otvorio Sveto pismo i otvorio je baš tekst koji je govorio njemu taj tren, njegovom srcu, da ostavi požude i da se obuče u Krista. Dakle, to je bio prijelomni trenutak. Pa eto, Augustin, koji je lutao, na kraju je postao biskup, sveta, crkveni naučitelj.
možemo reći kao i Sveti Pavao, Bogu ništa nije nemoguće i Bog čovjeka traži na svim putovima. Profesorice Grgat, mogu vas upitati otkud vaše zanimanje upravo za ova književna svjedočanstva obraćenika? Što ste vi završili, koje specijalnosti? Evo, znademo da ste podrijetlom iz Tomislavgrada, iako danas živite i radite u Zagrebu. Podrijetlom sam iz Tomislavgrada i odrasla sam u Slavoniji kod Vinkovaca i nekako me oduvijek pitanje prolaznosti zanimalo, odnosno preokupiralo. Sjećam se dok sam išla u školu, još osnovnu, pod utjecajem učenja komunističkog tada u školama, čovjek dolazi u raskol između onoga što ga uče doma i u školi. Ja sam već tada zaključila da ako zaista nema Boga i ako nema vječnoga života, ovaj život, da bismo nastavili ljudsku vrstu, meni je bio besmislen. I mogu reći, dok su nekako drugi uživali u nekim stvarima, ja sam se mučila tim pitanjima. Kasnije sam i sama, kroz razne faze sumnje i tako dalje, došla, Bogu hvala, do obraćenja i do susreta osobnog s Bogom. A kako književnost je područje duhovnosti, područje duše, i sve što govori, govori zapravo o tome, o čovjeku, njegovoj osobnosti, njegovoj sudbini, zbog onoga što nosi, zbog svog karaktera, svoje naravi, zbog svog tog duhovnog u njemu. Tako me je, evo, i to područje zanimalo u književnosti. Jer sam zapravo, proučavajući malo to područje duhovnosti, uvidjela da od mitova čovjek pokušava odgovoriti na osnovno pitanje: zašto živi, koji je smisao njegovog života, kako treba živjeti, koje su to vrijednosti. Pa onda preko grčkih tragedija, gdje se pitanje grijeha, kazne i posljedica čovjekovog jednog suženog pogleda na svijet, ako koristi samo razum, dakle, da ne može odgovoriti na ta vječna pitanja i da na neki način uvijek grijeh rađa posljedicu, to ne samo u grčkoj, nego i u staroj književnosti babilonskoj, možemo vidjeti kod Egipćana i tako dalje. To me nekako je potaklo da istražujem ovo područje, posebice zato što je današnji čovjek zapravo, pa čak i kršćanin koji je tradicionalist, odnosno tradicionalni vjernik, ne tradicionalist, nego tradicionalno prihvaća vjeru, bez tog osobnog susreta i bez obraćenja, jer svima nam je potrebno obraćenje, zapravo izgubi iz vida pojam grijeha i često ne zna u životu objasniti neke stvari, zašto mu se događaju. A meni se čini, duboko vjerujem, da ništa se ne događa slučajno, da sve ima svoje razloge i da zapravo kad nam je najteže, da nam je tada Bog najbliži, samo mu se moramo obratiti, on čeka. I vi ste kršteni poslije rođenja, brzo nakon rođenja, a evo, govorite o obraćenju u nekom kasnijem vremenu, zapravo kada ste dublje upoznali Boga, kada ste nekako u zrelosti spoznali istinu o Bogu, je li tako? Da, pa u Svetom pismu nam kaže sam Isus: obratite se jer je blizu Kraljevstvo nebesko. Zatim nas se poziva stalno: obratite se i vjerujte Evanđelju. Svi mi moramo zapravo povjerovati ono što smo kršteni i što smo odgajani, na neki način smo prihvatili na nečiju drugu vjeru, ali mi se moramo susresti s tom Božjom riječi i povjerovati joj. Onda nastaje nešto novo. Inače ste studirali književnost? Da, završila sam studij tada jugoslavistike, znači hrvatskog jezika i jugoslavenske književnosti. Sad je to kratistika. Mnogi studenti će reći, kada moraju isčitati na takvom studiju sva ta silna djela svjetske književnosti i domaće književnosti, govorit će o opsegu, o količini čitanja, a vi ste zapravo, dakle, u svim tim djelima tražili više. Nije vam to teško bilo čitati jer ste uranjali u njih, upravo evo, i iznjedrilo se na kraju to vaše jedno spoznanje o tolikim obraćanjima, o kojima ćemo, evo, nakon jednog glazbenog broja, ako ne želite još nešto sada dodati. Pa htjela sam reći da sam i ja tada čitala u tom periodu ono što su mi profesori stavili u zadatak i nisam čitala na ovaj način dok sama nisam doživjela obraćanje. Znači,
pročitala sam ono što sam morala i odgovorila onako kako sam trebala. Tek poslije iz vlastitog iskustva, iz doživljaja te osobne neke duhovnosti, duhovnih iskustava sam drugačije počela čitati ta djela. Jer zima je minula, kiša je prestala, cvijeće se ukazuje, grlica se čuje, vrijeme pjevanja dođe. Cvijeće se ukazuje, grlica se čuje, vrijeme pjevanja dođe.
emisiji Susret razgovaramo s profesoricom Matijom Grgat, književnicom jedne zagrebačke gimnazije, inače članicom Hrvatskog katoličkog društva prosvjetnih djelatnika, koja u tom društvu uređuje i obavijesni listić Zrno. Profesorice Grgat, možete li nam spomenuti još neke primjere obraćenika, književna svjedočanstva? Evo, možemo se još možda malo zadržati na svetim obraćenicima. Mislim da je zanimljiv Sveti Jeronim, koji je suvremenik Augustinov, koji je također, iako je dakle obraćen i krenuo je na svoj zadatak prevođenja Biblije na latinski, doživio jedno malo obraćenje. On zapisuje u svojoj jednoj poslanici da je prije puno godina, dakle kad se za kraljevstvo nebesko odrekao kuće, roditelja, sestre, rodbine i svega onoga što je imao, dakle gospodske hrane, svakidašnjeg života i tako, pošao u Jeruzalem da vojuje, znači duhovno. Međutim, nije se mogao odvojiti od svoje obimne knjižnice. To su bila djela rimskih pisaca, pogotovo Cicerona, koji je poznat kao odličan stilist. I kaže da je nakon što bi noću često u nespavanju provodio i suze svoje lio zbog vlastitog srca i uspomena na negdašnje grijehe, da bi uzimao plauta i čitao. A kaže, kad bi koji put došao k sebi, stao čitat proroke, groza me poduzimaše od neuglađena jezika, jer slijepim očima ne viđak svjetlosti, mišljak da tome nisu krive oči nego sunce. I onda kaže kako se jednom jako razbolio, toliko da su mu sprovod spremali, da se dogodilo sljedeće, da je u jednom mahu bio uznesen i doveden pred Božju sudačku stolicu, gdje je bila ogromna svjetlost, jasnoća, koja je izlazila iz onih koji su okruživali Boga, da se bacio na zemlju i nije smio pogledati gore. I pošto je bio zapitan tko je, odgovorio je kršćanin. A onda mu je sudac rekao, lažeš, ti si Ciceronijanac, a ne kršćanin, jer gdje je tvoje blago, ondje ti je srce. Evo, dakle, još jedan interesantan primjer koji nam kaže da nije ono izvansko što nas čini kršćaninom, nego naše srce. Dakle, ako mu je blago Krist i kraljevstvo nebesko. Vi spominjete još biblijskih obraćenika, evanđelista Mateja, carinika Zakeja, Mariju Magdalenu, izgubljenoga sina, desnoga razbojnika. Na početku razgovora spomenutoga današnjega svečara, obraćanje svetoga Pavla Apostola, ali također naglašavate kako na internetskoj stranici na engleskom s popisom katoličkih obraćenika može se naći 40 pisaca. Zašto nema u većoj mjeri, u veći broj onih koji su na hrvatskom jeziku, zašto se o tomu ne govori ili možda zašto danas mladi ne znaju takve stvari? Ja sam se začudila kad sam otišla na tu stranicu i pogledala 40 imena, među kojima je meni većina nepoznata. Jasno mi je zašto ja ih ne znam, jer sam studirala u vrijeme komunizma, kad oni nisu bili dostupni, oni nisu bili interesantni tom sustavu, zapravo su činili nekakvu opasnost. Ali mi nije jasno zašto danas nema, kad već 20-koju godinu živimo u Hrvatskoj, jel, demokratskoj, da nema prijevoda takvih pisaca i da u crkvi nema više pozornosti posvećeno recimo tome, jer svjedočanstva mislim da su najbolji primjeri svjedočanstva obraćenika i da su oni zapravo jako poticajni. Tako da mi ni ne znamo zapravo kolika je plejada intelektualaca ušla u katoličku crkvu krajem 19. i početkom 20. stoljeća. Mnogi od njih su, kao na primjer Chesterton, dali odgovore na mnoga pitanja koja i nas danas muče što se tiče odnosa svijeta i crkve. Ali evo, ne znam zašto nema interesa za to. Znamo za svetoga Franju, koji je također obraćenik. Vi spominjete i svetoga Ignacija Lojolskog. Znamo Edith Stein, no evo, Ivan Gundulić se izučavao i u onim vremenima i danas u školi. Koliko je naglaska stavljeno na njegovo obraćenje? Pa to je samo usput jedna onako informacija zapravo. Uz njegovo djelo Suze sina razmetnoga i uz njegov cjelokupni opus, jer je on u početku pisao u duhu renesanse, a znamo da je renesansa stavljala u središte čovjeka i ovaj svijet i uživanje, dok je barok, u kojem
djeluje Gundulić, ponovo skrenuo pozornost čovjeka na prolaznost, na važnost kako živimo i na važnost one druge nevidljive stvarnosti pod utjecajem katoličke obnove, jel, koju su uglavnom predvodili Isusovci, pa evo tako je onda i na Gundulića Isusovačka škola, Isusovački odgoj utjecao zapravo da se okrenuo od tog uživanja u ljepoti, u ovozemaljskim užicima, prema istinskom uživanju, a to je duhovnost. I onda on u suzama sina razmetnoga uzeo kao temu onu priču, prispodobu o izgubljenom sinu iz Svetog pisma i obradio je na barokni način, dakle tu jednu kratku pričicu. On je u vrlo bujnom stilu, vrlo životopisno obradio za tadašnje čitatelje, u kojoj ponovo pokazuje kako čovjek bez Božje milosti zapravo živi u tminama ovog svijeta, potpuno u sebe zatvoren. I ono čemu se divi Ivan Gundulić je tu, to djelovanje Božje milosti koja ne okrnjuje slobodu čovjeka, ali ga tako nekako potiče da on potpuno promijeni smjer i od zla krene prema dobru. U vašem radu Obraćenici književna svjedočanstva spominjete i Antuna Branka Šimića, kojega mi doživljavamo kao praktičnog vjernika, bliska nam je ona njegova pjesma Jednom brijegu, ali i mnogi, mnogi drugi njegovi stihovi. No, možete li spomenuti taj dio njegovog života gdje ga možete ipak staviti u ovaj kontekst Obraćenika? Dakle, Antun Branko Šimić je pripadnik te mlade generacije tadašnjih umjetnika, intelektualaca, koja je osjetila utjecaj modernizma, ateizma, anarhizma i zapravo kroz jednu teoriju umjetnosti koja umjetnost stavlja kao kult obožavanja, dakle jedno božanstvo, je izgubio vjeru. On to piše u svojim pjesmama, posebice to se odnosi na fazu ekspresionizma, jer je kroz časopis Šturm, ekspresionistički časopis koji je tada uređivala grupa ezoteričara, zapravo došao do doticaja s tim idejama. Teozofija, ezoterija, i to se može jako osjetiti u toj njegovoj fazi ekspresionističkoj. Možemo naići na pjesme koje govore o tom gubitku vjere, pa jedna od njih je i Mladić, gdje on kaže ovako: ima li itko u svijetu kom bih se mogao obratiti? Od ljudi se morah odvratiti, knjige me samo smetu. Da ima barem Bog, da mi On pomogne iz ovih muka i da mi njegova ruka pokaže pravi put. Al Boga nema više u hramu, ni izvan hrama. O zašto mi ubiste Boga i ostaviste me sama? Kad bih se mogao vratiti u djetinjstvo, k ocu i majci, biti dijete što slijedi njihove zapovjedi. Ovako, već bljeđi od zvijezda, mučim se dane i noći. I nitko mi ne može pomoći, ni ljudi, ni Bog kojeg nema. O, hoću li kada moći bar izreći taj očaj, ili vječno usta mi ostaće nijema. Dakle, te njegove pjesme u kojima izriče očaj, to je očaj zbog gubitka onoga što je imao, vjere. A to je vrlo rano zapravo izgubio. Međutim, on će se vratiti vjeri i on kroz te svoje pjesme traži Boga. I u jednom zapisu, u jednom svom članku koji se zove Ispovijest jednog konvertite, gdje piše o istoimenoj knjizi francuskog pisca Adolfa Retea, koji je rođen u protestantskoj obitelji, ali bez osobitog vjerskog odgoja, zapravo postao socijalistički aktivist, izgubio u jednom trenutku vjeru u te ideje i ponovo zapravo stekao vjeru, ali vjeru koja mijenja život. I u tom članku gdje on prepričava što se dogodilo Reteu, koji je počeo, krenuo je putem vjere, ali je upadao i u ove druga stanja i boreći se u jednom trenutku je noću sanjao sve svoje grijehe i odlučio se ubiti. I onda je čuo glas: Bog, Bog je ovdje. I on se zapravo taj tren obratio Bogu, spasio se. I kaže Šimić da je dva puta pročitao tu njegovu knjigu, da ga dirnula ta ispovijest. I na kraju on kaže da mu ona govori isto što i pjesma Angelusa i isto što i priroda oko njega. Tako da prije svoje smrti traži svećenika i pomiruje se s Bogom, znači u ispovjedi i sakramentu.
A evo, ostavio nam je u svom kratkom životu jedno bogatstvo svojih stihova, među njima i pjesmu Nađeni Bog koja je uglazbljena, pa ćemo je čuti u nastavku. Ne traži Boga mišlju u praznini u kojoj se misao tanka sjenka gubi. Uzate Bog je uvijek u blizini, u stvarima oko tebe, u zvuku i muku. Svjetlost sljetnog neba pljušti, Bog oko tebe sja treperi i šušti. Od svega diraš ga rukom, gledaš ga u boji neba. Bog ti se smiješi iz nekog dragog lica i plaši te iz svake stvari. Nema tajne. Svjetlost sljetnog neba pljušti, Bog oko tebe sja treperi i šušti. Svjetlost sljetnog neba pljušti, Bog
Gošća emisije Susret je profesorica književnosti Matija Grgat. Razgovaramo o obraćenicima, o njihovim književnim svjedočanstvima. Pa možemo li se tu malo zadržati? Pa možemo, ali možemo malo spomenuti još naše neke pisce za koje ne možemo reći da u svojim dijelima baš opisuju svoje obraćanje ili da je njihov život tekao u tom smjeru. Ali recimo Ivo Andrić u svojoj pjesničkoj prozi Exponto zapisat će ovako: ne, život nije istrgano povijesmo kako se čini oku našem kratka vida. U Bogu nam je svršetak misli koja nam se gubi u očajan beskraj. Poimam i shvaćam nevidljivu logiku svih događaja u čovjekovu životu. Ne riječima i ne mislima samo, nego svom dubinom cijelog bića svog osjećam divnu, neumoljivu ravnotežu koja vlada u svim našim odnosima. Ima neznana formula koja određuje odnos između radosti i bola u našem životu. Stradanje i grijeh se upotpunjuje kao kalup i njegov odljevak. Život nam vraća samo ono što mi drugima dajemo. Dakle, Andrić je to doživio kao jedno prosvjetljenje u trenutku kad je bio u zatvoru. Međutim, kasnije će i njega odvesti težnja za ovozemaljskim, jel, slastima i lastima. Isto tako naš Krleža, koji slovi kao jedan ateistički pisac, u svojim zapisima se prisjeća svoga djetinjstva, život u Agramu, i onda tamo piše kako je njegova baka njega vodila na misu, ali isto tako se baka bavila nekakvim gatanjem. I zapisuje kako on toliko volio misu da mu je baka nabavila sve rekvizite i on bi njoj misu držao doma. Znao je sve na pamet. I onda u jednom trenutku kao mladi dječačić on se zaljubio u curicu i kao ministrant zapravo ona je njemu bila središte pozornosti tijekom mise i kaže da nije imao hrabrosti ispovjediti to. Tako da kad je čuo za Darwinove ideje o evoluciji, da je čovjek nastao od majmuna, to mu je na neki način bilo oslobođenje, a poslije kad je pročitao Nietzschea, on ga je totalno uništio, onako razorio je potpuno tu njegovu vjeru. Međutim, kad čitamo njegova djela, pa evo u Povratku Filipa Latinovića, isto on kaže, ta slika Isusa Krista koja jedina svijetli, koja predstavlja čežnju za tim izvlačenjem iz tog blata u kojem se nalazimo, u jednom svom zapisu kaže, ne znam zašto mu se Krist stalno vraća u misli. Sad pitala jedan članak gdje je on, čini mi se, neću to posto tvrditi, ali mislim da je Ivana Goluba zvao, družio se s njim i da zapravo ne znam kako je njegov život na kraju. Moguće da je i on isto u svom intimnom životu doživio obraćanje o kojem ja ne znam, ali očito da njegov život i njegova duša išla u tom smjeru. Možemo li još malo ostati kad smo na domaćoj književnosti, evo recimo spomenuti Tina Ujevića? Ujević je jedna jako, jako složena priča. Zapravo ja sam pišući knjigu Književnost i duhovnost, u kojoj sam taj odnos književnosti i duhovnosti pokušala kroz povijest književnosti prikazati na poticaj moga profesora Dragutina Rosandića, koji je bio profesor metodike na Filozofskom fakultetu, napisala tu knjigu, jel? Uglavnom, istražujući, sam došla do jednog teksta Ujevićevo koji se zove Zvjezdari. I u podnaslovu stoji uvod u moju uvraćenost, introvertiranost. I onda mi je, čitajući taj tekst, zapravo sinulo, našla sam ključ za razumijevanje Ujevićeve poezije. Jer moram priznati, ja sam je čitala, ona je meni lijepa, ali nikako nisam mogla proniknuti do kraja u taj njegov doživljaj, jer jednostavno to nije odgovaralo mom nekom duhovnom iskustvu. Nisam mogla povezati sve to što sam tamo čitala. I onda sam, dakle, u tom tekstu otkrila ključ u svjetlu kojeg sam mogla. I onda sam i napisala jednu drugu knjižicu jer je bilo previše tog materijala da bi to sve stavila u knjigu Književnost i duhovnost, pa sam napisala knjižicu Pjesnici i mistično, duhovni temelj pjesničkog opusa Abe Šimića i Tina Ujevića, jer su mi oni baš bili onako zanimljivi tim svojim životnim putovima. Obojica su školovana praktički i od svećenika na neki način, jel? U jednom zatvorenom katoličkom okružju, ali su došli u doticaj sa tada modernim idejama i pogubili se jedan dio svog života na tim putovima da bi se na kraju vratili onome što su ih učili kad su bili djeca.
Pa tako Ujević tamo opisuje što ga je odvelo do te introvertiranosti, jer on nije bio introvertiran kao osoba, kao mlad je već bio hrvatski nacionalist i vrlo aktivan u tome, onda poslije jugoslavenski. On je već 1915. završio u Francuskoj, u Parizu, i kasnije njegov život, nešto se tamo događalo što je njegov život odvelo na tako staze boemstva i malo čudaštva. U jednoj pjesmi Agni, oganj, zapravo govori isto o tome. Kaže da ga je filozofija i to pitanje postanka i svega, mitovi, mitologija, odvelo na jedno područje gdje on u toj knjizi, zapravo u tom tekstu Zvjezdari, pokazuje da on postao blizak kroz ta svoja učenja onome što je nudila ezoterija tada, alkemija, i opisuje jedno svoje iskustvo koje u jednoj pjesmi spomenuo, a to je da je počeo govoriti nepoznatim stranim jezikom, nepoznate strane riječi počeo izgovarati, i kaže da je neka druga duša kucala na vrata njegove duše, na kraju se nastanila, on nije imao snage boriti se, i kaže da u početku bilo sve tako da je kao da je tekao med i mlijeko kroz žile, strašni intelektualni duhovni uzleti, da bi na kraju pao u potpunu jednu depresiju iz kojeg ga se teško moglo pomaknuti. No, on je bio uvijek čovjek od savjesti. Dakle, jako mu je bilo važno biti dobar i ta jedna dobrota. Razočarao se u ono što se dogodilo kad je ta ideja jugoslavenstva završila kako je završila u prvoj Jugoslaviji. Isto tako razočarao se ratom koji je, prvi svjetski rat koji je došao, koji na neki način povezan barem na površini sa tim idejama jugoslavenstva i eto onoga što se dogodilo u Sarajevu, tako da je zapravo osjećao se izigran, nije se njemu pomoglo, on je bio idealist dok su drugi gledali interes, i on je krenuo zapravo kad 1919. u jednom svom zapisu kaže da se odriče kršćanstva, netko ga je ogorčio kad je došao ovamo, i krenuo je u izučavanje budizma. 1926. on piše Gustavu Krklecu da je njegov od sada da čuti, da ponavlja om. I on ima zapise gdje kaže da se bavio dugo jogom. Njegove pjesme, njegovi tekstovi govore o tome da je kroz te stvari zapravo ušao u nekakve hipnoze, samo hipnoze, jel, iz kojih se nije mogao baš tako lako iščupati. Uglavnom vidimo na kraju da se on zapravo budi svega toga. Opet velim, jer je zaista tu jednu etičku crtu u životu imao i uvijek je slijedio. Bio je čovjek stamen, nije za ovaj interes, nego uvijek čovjek ideala. Jako je puno patio, ali je na kraju došao očito do onoga što je učio kao dijete. I eto, nekako kaže da smo svi prevareni i svi u životu bivamo prevareni ovako i onako. Tako da, evo, ja sam knjigu završila time da se Ujević jako približio istinama kršćanstva i vrlo kritički se osvrnuo na to što se nudi sa istoka, a danas je to jako aktualno, pa tako da onaj tko čita Ujevića može vidjeti kako se može završiti uplišući se u takve stvari. Međutim, nisam znala, kasnije sam saznala od ljudi koji su bili bliski njemu kad je on na kraju obolio i kad je umro, da on isto tako se vratio zapravo kršćanstvu. Dakle, tražio, istraživao, ali evo, da, na kraju se vratio, s Bogom pomirio, opet u ispovjedi na kraju života. No, koliki, nažalost, traže, ali smrt ih pretekne, pa ne nađu možda Boga? Pa je, ali mislim da je to velika odgovornost i na nama kršćanima. Jer mi danas uopće ne svjedočimo, mi danas živimo u svom svijetu. Kršćanstvo nije tražiti samo za sebe užitak, uživanje i zaštitu Božju. Kršćanstvo je biti brat bratu, braći. I navijestiti to što je nama Gospodin napravio drugima, svjedočiti. Povući njih u to svjetlo koje smo sami doživjeli. Dakle, brinuti se za njih, biti istinoljubiv, ne zbog obzira nekakvih da ga ne povrijedimo, ne znam, ne reći mu neke stvari, nego govoriti istinu u ljubavi. Kad je Mojsije primao Božji zakon i dolazio ljudima, svjetlo je sjavalo iz njegovog lica, pa je on stavio onaj pokrov zbog toga. Međutim, tamo Sveti Pavao, čini mi se, govori da kršćani moraju biti ti koji ne nose pokrove, nego i sjavaju tu Božju milost oko sebe. To je naše poslanje. Ne biti samo u crkvi, nego ići van
svjedočiti drugima. Nije nas Bog poslao da sjedimo u crkvi, nego da idemo zaista, ovo što Papa Franjo kaže, odite na periferiju, razgovarajte s ljudima, svjedočite im, govorite, pomažite. To je poslanje kršćana. I zato zapravo danas na zapadu, evo sinoć sam slušala svjedočenje jednog mladića iz moje župe koji je išao pješice u Fatimu 5 mjeseci, znači iz Zagreba, i koji je rekao: Italija, Francuska, Španjolska, Portugal, duhovna pustinja, duhovna pustinja, veli, mi smo sretni da imamo mlade u crkvi. Znači, nas čeka to ako zaista se ne trknemo, ako se ne probudimo i ne krenemo iznositi to blago koje imamo. Jer ljudi su zaista duhovno gladni i zato traže na tim drugim stranama. Možda je neko nekoga povrijedio, ne znam, pa je odbacio i Krista zbog te osobe. Ali zato smo mi drugi, jel, da svjedočimo nešto drugo. Da, ne može biti da nema kršćana koji donose to svjetlo. Bez obzira ako ga neki kršćanin uvrijedio, ne znam, ili svećenik ili bilo tko, pa se razočarao. Obećanja
Večeras govorimo o obraćenicima, književna svjedočanstva, o onima koji su se bavili pisanom riječju, a obratili se, a gošća emisije Susret je profesorica Matija Grgat. Ovo je široka tema, pogotovo kad je ovako stalno vraćamo na naš današnji stvarni život, onda bi se moglo dugo, dugo o tomu, no što još možda vrijedi istaknuti, koje književnike bilo naše, bilo iz svijeta, kao dobre primjere obraćenika? Pa evo, ja bih se vratila Danteu, koji je u svojoj božanstvenoj komediji, dakle u tom alegoričnom spjevu o ljudskoj duši, duhovnom putu, u jednom neprolaznom umjetničkom dijelu, jednom od vrhunaca svjetske književnosti, opisao na neki način i sam svoj put, jer je i on iskusio i srdžbu i patnju i želju za osvetom i tako dalje, jer je bio izgnan iz svoga mjesta u tim sukobima tadašnjim, ali je onda, zahvaljujući Božje milosti, došao do nekih spoznaja koje je u tom svom dijelu pružio ostalima, zapravo s ciljem da se iz toga čovjek uči, da se čovjeka pouči na taj način. I on kaže sam da je na to djelo, drži ga svetim djelom na koje je nebo stavilo ruku, jer ima na kraju sretan kraj, njegovo vlastito moralno i duhovno obraćenje. A na tom putu zapravo on priča o tome kako svaka ljudska duša mora proći to, jer smo ljudi po naravi griješni. Znači, taj njegov glavni junak u 30. godinama doživljava da zaluta u šumi koja je zapravo simbol izgubljenosti čovjeka, otuđenosti od Boga i grijeh, dakle šuma kao simbol griješnog stanja, neznanja i zabluda u koje čovjek dođe, i poslije toga on ugleda vrh brijega obasjan svjetlošću, što je slika spasenja i blaženstva koje čovjeka čeka i do kojeg mora doći. Međutim, kad krene se penjati prema tom brdu, on susreće prepreke. To su zvijeri koji su simboli putenosti, oholosti, lakomosti, sličnih takvih poriva, znači napasti, poroka u koje čovjek upada i koje stoje na putu spasenja. Dante piše o tome kako mi možemo zaista razumom doći do nekih spoznaja i razum nas može provesti kroz neke situacije, iskustva. Onako, evo sad da malo to možda pojednostavim, možda i nije baš prilično, ali mi možemo razumski vidjeti što je dobro, a što nije, i možemo na neki način izbjeći potpuno pakao, ali do blaženstva ne možemo doći bez milosti Božje. I tamo razum ne može voditi. Znači, svaki čovjek, njegova je poruka na neki način, jer je griješan, jer je takav po naravi, mora proći jedan put izgubljenosti. Rijetki su koji, dakle, ne prođu taj put, pa i sveci, ali imali su teške trenutke, sumnje, ono, tamna noć duše i tako, znači duhovno jednostavno tako, ali mi smo udaljeni od te naše duhovne domovine, moramo proći nekakve kušnje da bismo došli do blaženstva, ali ne bez Božje milosti. Bez Božje milosti to nemoguće. Profesorice Grgat, i danas kada možemo slobodno izraziti svoju vjeru tamo gdje živimo, susrećete li kolege koji možda i dalje ne vjeruju, pa im ne znače puno ovolika svjedočanstva koja su također možda pročitali kao i vi, ali nisu im na takav način pristupili? Pa naravno da susrećem, ali ja mislim da to, da mi svi možemo vidjeti, međutim toliko je tih informacija i tih spoznaja oko nas, da ako nismo fokusirani, ako nismo usmjereni na baš određene stvari, onda teško vidimo. Pa tako, evo, ja sam u toj svojoj knjizi književnosti duhovno zapravo imala taj jedan pristup egzistencijalno duhovni. Znači, neke teme koje se uvijek javljaju, pitanje smisla, pitanje postojanja Boga, vječnosti, pitanje grijeha, kazne, oproštenja i tako. I onda kad vi se sfokusirate na ta pitanja, onda to vidite. Ali ako niste, onda je to tako raspršeno. Onda vidite nešto što, ne znam, u toj općoj slici, što je tada možda blisko vašem stanju, tako da ne zapažate te stvari. Mislim da je u tome problem. A i mislim da je veliki problem što su danas ljudi jako površni, a i jako su tim informacijama, kako bih rekla, preokupirani. Ima jedna jako zgodna na internetu koju sam pronašla: ako želiš nekoga držati u neznanju, onda ga bombardira informacijama. Jer jednostavno se čovjek onda u tome više ne može snaći.
I sad zamislite kad se stariji danas ne snalaze, kako je tek djeci i mladima, jer njih se zaista bombardira samo informacijama. Oni nemaju mogućnosti nekako dublje promišljati, jer non stop su na ekranima ili na mobitelu ili na internetu ili su u školi gdje im se puni glava informacijama, tako da čovjek mora imati malo mira, mora, da bi se susreo s Bogom, mora se susreti sa sobom. Ako nemate tog susreta, onda naravno da vam je Bog nekakva apstrakcija, jer ste vi potpuno fokusirani samo na ovo što vidite svojim očima i slušate svojim ušima. No, hajdemo spomenuti možda još koji primjer, književnika, obraćenika. Evo možemo Jorisa Karla Huysmansa, francuskog pisca koji je bio sljedbenik Zole i pisao u naturalističkom stilu. Znači, za naturaliste postoji samo ovaj materijalni svijet, postoji krv i narav ljudska koja je takva kakva je. Dakle, sve ono što je i što postoji u čovjeku je kemija i krv, tako da nema uopće pojma nekakve duhovnosti, duha, duše. I sad, sljedeći takvo jedno viđanje, jedan takav svjetonazor, Huysmans se došao do zatvorenog zida, nije mogao dalje, i onda sam opterećen svim tim, dakle, i težnjom za estetikom, za ljepotom, za spoznajom nekakvom, kad čovjek dođe u tako nekakvo stanje, jel očaja, onda se nekakve snage u njemu bude, on je pokušao napisati jedan roman gdje će glavni lik biti onako čovjek ekscentrik, koji voli umjetnost, egzotiku, ali je dekadentan, ne vidi smisao, ima i zdravstvenih problema i moralnih i tako. I u jednom trenutku, nešto tražeći, taj njegov lik dolazi do toga da mora kleknuti i zamoliti Boga da mu pomogne, ali nema drugog izlaza. Međutim, nije to on imao u planu od početka, nego je, eto, zamišljajući tako iz početka takav nekakav lik, išao istraživati malo crkvenu povijest, pa je išao po crkvama umjetnost pogledati, onda zapravo je bio potpuno ateist, ne samo to, pisao je bio je blizak okultizmu i sotonizmu i tako je pisao takve knjige. U jednom trenutku je bio zaprepašten, pa kako je to, jer se nekako kršćanstvo i tada predstavljalo kao i danas kao priča za malu djecu. A kad bi čovjek vidio dubinu Svetog pisma, dubinu Biblije, kakve su to poruke, koje su to spoznaje, kakva je to dubina, onda jednostavno ne bi mogao ostati bez daha, ali ovako površno, dakle, zaključuje o nekakvim malim pričama koje izgleda onako nestvarno. E, tako i on imao isto doživljaj kršćanstva, onda ostao zaprepašten. Pa kako je takva nekakva priča za djecu mogla dati tako vrhunska umjetnička djela, takve katedrale, takve slike, takvu glazbu, pa kad je doživio mistiku mise. I sve je to na kraju u njemu djelovalo zapravo da je taj njegov junak završio tako na koljenima, ali nešto je podsvjesno i u njemu Bog radio, tako da je on sam na kraju jednom se, kaže, digao, pomolio se i jednostavno nešto izišlo iz njega. Nešto, djelovanje milosti, on to propisuje, djelovanje milosti, i kasnije piše u katoličkom duhu, kršćanskom. A što nam nudi svako štivo, zapravo smijemo li bezuvjetno se radovati da nam djeca nešto čitaju i kako ih uputiti, što odabrati? Ne, ja sam nedavno prije nekoliko godina napisala jedan članak jer me potakao me nastup gospođe, mislim da je Nadežda Čačinović sa Filozofskog fakulteta, koja je rekla vezano za peti nastavak Harry Pottera, gdje je bilo rečeno da djecu boli glava od čitanja tog dijela. I onda ona je rekla, pa što ako malo boli glava, što onda, kao, bitno je da djeca čitaju, bilo što, važno je da čitaju. Ja se ne mogu složiti s tim, jer kao što nije jednako što jedemo, pa onda hoćemo danas zdraviju hranu i tako dalje, jer tijelo nam pati ako su otrovi. Isto tako naš duh pati ako su otrovi duhovni, još više nego fizički, dakle materijalni. Jel to nam razara i tijelo i dušu? Jel bolestan duh i bolesna duša ne može biti u zdravom tijelu? Pa to su znali još i stari Grci. Dakle, čovjek se razboljeva na duhovnoj razini, a onda slijedi i fizička razina. Tako da zaista nije sve jedno. Pa mislim da je Petrarka, još jedan pjesnik koji možemo spomenuti, koji je živio u vrijeme kad i Dante, dakle prije renesanse, prije 16. stoljeća, na prijelazu srednjeg vijeka prema renesansi, i koji je bio isto zanesen i ljepotom te svoje laure u kojoj je bio zaljubljen i pisao joj pjesme. Pa kancionjer posvećen njoj, na kraju moli Boga za oproštenje što je potrošio na sve to svoj život, da je mogao puno sjajnije i bolje plodove dati.
Dakle, on je rekao da ako Božja milost, ako Duh Sveti ne prati čovjeka u odabiru onoga što čitati, da vrlo lako čovjek zaluta. Dakle, kratak je život i za ovo naše vrijeme koje imamo ćemo odgovarati, pa nije ga dobro potrošiti u tako čitanjima stvari koje ne koriste ili koje su otrovne. Pa da pače, ako malo pogledamo u književnosti zapravo, imamo i tu temu utjecaja književnosti i čitanja na čitatelja. To imamo već kod Cervantesa u renesansi, jel? Onaj njegov glavni lik koji je opsjednut viteškim romanima, sam postaje vitez. Onda imate kod Puškina recimo isto to pitanje, tada su bili popularni romani romantičarski, pa je taj njegov junak zapravo pod tim utjecajem potpuno se promijenio, odnosno postaje takav kakav je. Ili kod Flaubera, gospođa Bovary, ta djevojka sa sela koja čita ljubavne romane, zamišlja život sasvim drugačijim nego što je, ona ne može prihvatiti više realnost, ona totalno obolijeva i mentalno na kraju i završava tragično, baš zato što je kroz te romane nekakvu sliku u sebi stvorila i ne može više prihvatiti stvarni život i ljude i ne može vidjeti istinu. Evo, pa tako da nije baš sve jedno. Ili još jedan drastičniji primjer, Goethe kad je napisao Patnje mladog Wertera, on sam kaže da je sve što je osjećao i što je mislio o toj temi, a i sam je proživljavao nešto slično kao glavni junak, znači zaljubljenost u ženu koju nije smio biti zaljubljen, i sam je došao do ruba samoubojstva i on je, kaže, nesvjesno pretočio sve to u taj svoj roman i sad ljudi koji su tada čitali mladi su se ubijali čitajući taj roman. Danas naši mladi kad to čitaju, njima je to smiješno, ali tada je taj jedan senzibilitet tadašnjih mladih bio na jednoj razini njegovog senzibiliteta i to je bilo onda moguće. Dakle, nije sve jedno što čitamo i nije sve jedno što nam djeca čitaju. Možemo li spomenuti jednog pisca? Možete. Talijanskog ovoga. Ima još niz pisaca kod kojih možemo pratiti, dakle, ta jedna stanja očaja, tjeskobe i nekakvih prosvjetljenja i okrenutosti prema Bogu, spoznaja koje ih dovode. Pa evo, možemo i Baudelaire spomenuti u tom smislu. Neću o njemu sada pričati, ali on je zaista u svom životu bio duboko svjestan postojanja demonskoga, postojanja demona, i u jednom svom tekstu proznom je napisao da je najveća varka Satanina da je uvjerio ljude da ga nema. On je na putu kojim je išao, a evo, bio je ranjen kao dijete jer je ostao bez oca koji je bio vrlo osjećajne prirode, sklon umjetnosti, pa je to i Charles Baudelaire naslijedio od njega, pa je otac zapravo sad bio zamijenjen očuhom u kojem nije bilo toga, nego je bio vojnički duh, i mladi je Charles Baudelaire imao sukob od početka s njim i tako. Iz te neshvaćenosti krenuo je potpuno na neke krive putove, međutim on zaista u svojim tekstovima, u svojim pjesmama napisao i Litanije Sotoni, dakle približao se takvim strašnim tamnim stranama, ali na kraju bio je paraliziran u jednoj crkvi, na kraju isto prima svete sakramente, i u tim zadnjim svojim tekstovima on otvoreno govori o površnosti tog svijeta nakon prosvjetiteljstva, koje vjeruje u samo ono što vidi, a ne vidi dublje, i koji je u velikoj opasnosti da ga Sotona zavede. Tako da vidi se da, eto, i ti pjesnici koji su tako duboko upali su bili zapravo izloženi Božjoj milosti. I Božja milost ih je tražila. Evo, i drugi pjesnici tog vremena u Francuskoj, ali jedan zanimljiv pisac, nisam našla ni jedno njegovo djelo prevedeno na hrvatski, je Dino Segre, talijanski pisac koji je bio vrlo popularan između dva svjetska rata. Napisao je knjigu Ribnjak Siloam i tu je opisao svoj susret s Bogom. On je u mladosti zapravo primio od oca bezbožnika taj jedan svjetonazor bezbožni, pa mu je teško bilo prihvatiti ono što crkva naučava o zlu, a pitao se o postojanju zla, i onda je zapao isto tako, tada je bila moderna ta teozofija koja je i danas prisutna u okviru New Age-a, spiritizam, okultizam, radiestezija i takve stvari okultne, i tako da je on išao u sve to, i onda je jednom bio na jednoj spiritističkoj seansi koju je izvodila žena koja je imala običaj pomoliti se prije toga, dakle nešto nespojivo, ali eto, kod njega je i preko toga Bog došao do njegova srca. Kad je ta žena upala u trans, čovjek iza nje koji je čitao poruku s papira na stolu je rekao, Dino je krenuo van jer pomislio, evo,
ista stvar kod svih. On je rekao, tebi govorim, i njegovo ime izgovorio. I onda mu je počeo čitati sve ono što nitko ne zna. Dotaknuo me srce, on je na nekoliko još takvih seansi išao, međutim on je uvijek čuo istu poruku, treba se obratiti, treba izbjegavati duh zla, bojati se da ne umreš u nemilosti Božjoj, dakle moliti i moliti za pokojne, obratiti se, i tako je on se obratio, postao sasvim drugi čovjek. Ovo je godina milosrđa koja zapravo naglašava sve to što nam crkva stalno nudi, pa evo zaključimo, još rečenica dvije za kraj. Pa evo, možemo reći da čitajući djela pisaca, čitajući njihove živote, moramo priznati da djelo govori o čovjeku i njegovoj duši, i da uvijek u svim djelima možemo pronaći te tragove i možemo pronaći tragove Božje milosti. Sad, jesu li svi odgovorili Bogu na njegov poziv i kako su odgovorili, to je drugo pitanje, ali svugdje toga ima u svim djelima. Hvala vam lijepa za razgovor, hvala vam lijepa što toliko se zalažete i radite na tom području i pišete, ostavljate pisani trag, i naravno što ste sudjelovali u emisiji Susret. Hvala vama lijepa i hvala za priliku da sam mogla reći neke stvari, nadam se da će koristiti. I mi se također nadamo, govorili smo o obraćenicima, o književnim svjedočanstvima njihovoga obraćanja. S nama je bila profesorica Matija Grgat, zaposlena u jednoj zagrebačkoj gimnaziji, inače članica Hrvatskog katoličkog društva prosvjetnih djelatnika, u kojemu uređuje jedan obavijesni listić Zrno. Emisiju tonski realizirao Ivo Šego, uredila i vodila Višnja Spajić. Do slušanja za 7 dana u novom susretu, a ovu emisiju ponavljamo u noći na srijedu od 3 sata i 15 minuta, također se može naći i na našim internet stranicama.